svećenik iz Poljske koji ima stigme na rukama. A po molitvama ovog svećenika Isus je mnoge ljude ozdravio, te postoje razna svjedočanstva. Ovaj svećenik Lukas svakog petka prima poruku od Isusa Krista. 15. rujna 2023. dobio je poruku od Isusa. Dragi moj sine, molim te, ostani miran u svim situacijama. Vjeruj mi bezrezervno. Vi ste pod zaštitom cijelog neba i ništa te ne može ugroziti. Ne boj se onih koji te povrijede riječima. Oni će sami za to odgovarati predamnom. Upamti, zli duh je uvijek glasan i buđan. Gdje god se pojavi sije smutnju, unosi nemir u srce čovjeka. Dragi moj sine, moli s poniznošću i ljubavlju za sve svoje progonitelje i neprijatelje. Nikad ne čini zlo za zlo. Ako te svijet mrzi, moraš znati da je prvo mene mrzio. Da si iz svijeta, svijet bi te volio, budući da niste od svijeta, nego sam vas ja izabrao od svijeta, zato vas svijet mrzi. Došli su za mnom, pa će doći za tobom. Bili su protiv moje riječi. Učinit će ti sve zbog mog imena, jer ne poznaju onoga koji te je poslao. Molim te, posebnu pozornost posveti bolesnicima i nemoćnima. Kao dobri Samaritanac polagaj što češće ruke obilježene mojim ranama na bolesne, kojima je potrebno čudesno ozdravljenje. Ja blagoslavljam sve one za koje ti moliš. U drugoj poruci Isus mu govori: Poljski narod je ugrožen i izložen ratu. Neka vaše kuće postanu mjesta posebne molitve, gdje ću biti obožavan i poštovan. U jednoj poruci Isus mu govori: Dragi moj sine, neka tvoje misli budu često usmjerene prema meni. Razmišljaj o meni. Budi neprestano sa mnom, u potpunom jedinstvu sa mnom. Budi moj odraz na zemlji. Služi bolesnima i patnicima. Svojom dobrotom i blagošću prema drugima dovodi mi što više moguće duša. Toliko su izgubljeni u današnjem svijetu. Molim te, sine moj, ne dopusti da ovo sveto mjesto bude uništeno. Vidim koliko patiš i koliko suza si u tajnosti prolio. Molim te, stavi svoju glavu na moje rame i osjećaj se sigurno. Imaj na umu da ti ljudi ovoga svijeta ne mogu nauditi tvoj duši, jer tvoja duša pripada meni. Čuvate cijelo nebo. Svi oni koji ti pomažu su produžeci mojih ruku. Ti ostani u molitvi, klanjanju ljubavi prema meni. Voli me svim svojim srcem i svim sobom. I ja ću činiti za tebe što god me tražiš. Ne boj se ničega. Ne boj se. U drugoj poruci Isus govori: Dragi moj sine, želim vas pripremiti za vrijeme velike patnje. Sve trpljenje prikaži za svetoga Oca, za vjernike. Moli za milost vjere i duboko obraćenje. Žrtvuj sve patnje i pokoru. Dragi moj sine, koristeći tebe želim reći mojim vjernicima: Poljska vlada nije vođena dobrom. Donose se odluke koje će dovesti do glada i rati. Molim sve svećenike i vjernike, neprestano te se klanjajte i molite se za obraćenje, za sve one koji žive daleko od mene. Dopusti mi da te zagrlim svojim rukama, da ti olakšam bol i patnju. Molim te da mi potpuno vjeruješ na putu kojim te vodim. Nek se tvoje srce ne boji ljudi ovoga svijeta, jer oni ne znaju moje naume za tebe, moj ljubljeni sine. Vodi moje vjerne putem u nebo.
Molim te, nikad ne odustaj. Ne boj se ničega, moj sine. Ja i cijelo nebo te štitimo. I nitko ti neće nauditi. Budite do kraja vjerni u svemu što vas molim da učinite, da ispunite moju volju i volju mog Oca. Mnogim crkvama osjećam se usamljeno i zaboravljeno. Moji svećenici nemaju vremena sastati se sa mnom. Želim pokazati dobrotu svim ljudima u nepovoljnom položaju. Zapamti, sine moj, da nema patnje koju ja ne mogu izliječiti. Vjeruj u to i pomaži drugima da vjeruju u to. Mnoge duše tijekom patnje prestaju vjerovati u mene i gube nadu i tonu u očaj. Ali ja sam Otac ljubavi i želim dobro svima. Zato sam te izabrao u ovim vremenima kada je potrebno svjedočanstvo da sam živ među ljudima. Neću ti odbiti, sine moj, ništa što me zamoliš, jer ti ispunjavaš moju volju služeći među bolesnima i onima koji trebaju moje ozdravljenje. Dragi moj sine, plačem gledajući smjer kojim je moja crkva krenula. Patim gledajući ozbiljnu krizu u mojoj crkvi. Koliko se crkva udaljila od onoga što je trebala biti. Svećenici ne čuju moje riječi. Oni koji vode crkvu ovdje na zemlji drže se u mraku i ne mole za vodstvo Duha Svetoga. Iz toga crkva pada u zamku. Zato je vrijeme da se oni koji vode moju crkvu oslobode potrebe da drže moć i vladaju. Vrijeme je da tabernakul ponovno bude u središtu, a ne sa strane oltara. Crkvama ljudi se trebaju susresti sa mnom, sa mojom majkom. Vrijeme je da svećenici, biskupi otpuste sve političke veze koje uništavaju moju crkvu. Vrijeme je za moje ustoličenje. Trebaju mi radikalni, hrabri svećenici. Stoj uz mene ako te svi odbace. Ne radi kompromis ili ustupke. Blagoslivljam sve za koje ti moliš, tvoj Isus.